prije svega moram reći da je ovo bio vrlo, vrlo težak zadatak za mene kao, evo, mogu reći, suorganizatora, koreografa ove modne revije, zato što prostor je prelijep sam po sebi, ali jednu modnu kolekciju predstaviti na neke dvije pozicije, kako ćemo mi to uraditi večeras za dress code reviju, je bio onako baš izazovan zadatak, ali sve će vrlo lijepo da izgleda. Istina je da sam ja neko ko živi zdravo i ko uvijek podržava ovakva mjesta i naravno domaće brendove. Danas smo održali Sven Models Kids, oni su se predstavili kao grupa modne agencije Sven, a večeras moji manekeni rade modnu reviju Dress Code, to je dakle naš domaći brend. Ja ću se osvrnuti na Novaka, zaista hvala mu što ovoliko medijskog prostora daje kroz svoju ličnost, daje ga Bosancima i Hercegovcima i vjerovatno je čovjek negdje procijenio koliko smo mi dobri ljudi i zato je to uvijek s nama. Lijepo je da se evo spojilo sve i sport i moda i zdrav život i ovo je zaista jedan lijep projekat na kojem mi radimo od marta mjeseca i ja sam stvarno s radošću pristala.